Oni su sada ti koji su usamljeni, ugroženi, sami, bespomoćni. Oni koji su živjeli za naše osmijehe. Preko noći su postali najugroženija starosna grupa pogođena virusom korona. Preko noći su izgubili svoju samostalnost i uhodani život na koji su navikli. Možda za nekoga monoton i dosadan, ali za njih najdraži i najtopliji. Oni su naše bake i dede, a mi smo na životnom ispitu koji ne smijemo pasti. Zato je sada pravo vrijeme da pokažemo solidarnost i humanost. Upravo iz tog razloga trgovački lanac Mercator pokrenuo je akciju pomoći penzionerima kao najugroženijoj kategoriji, kojima je gotovo u potpunosti ograničena sloboda kretanja. Iako je ova mjera uvedena iz najbolje namjere, to ne mijenja činjenicu da je veliki broj njih ugrožen, usamljen i bez ičije pomoći. Sada je vrijeme kada je potrebno pokazati empatiju, solidarnost i dobru volju, te pružiti ruku najstarijima, onako kako su oni uvijek pružali nama. Mercator je odlučio da im na svoj način pomogne poklon paketima, kojima će u domove svojih najvjernijih kupaca unijeti malo radosti u ove izazovne dane. Primarni cilj je da donacijom pomognemo onima koji su u nezavidnoj situaciji, ali i izmamimo osmijehe na lice te ih podsjetimo da će uskoro sve ovo biti iza nas. Oni su naši prijatelji koji su uvijek bili uz nas. Sada je na nama da im uzvratimo na isti način. Navikli smo ljude da kod nas redovno imaju akcije posvećene našim najstarijim sugrađanima, a mislimo da smo sada otišli korak dalje. Vrijeme je kada smo svi u nezavidnoj situaciji, ali to nas ne bi trebalo spriječiti da budemo humani. Pomoć zajednice i dobra volja pravih ljudi sada moraju biti prioritet, kako bi trenutna situacija prošla sa što manje posljedica. Uz zajedništvo, humanost i empatiju kao prave vodiče, možemo pomoći našim najstarijim sugrađanima. Uvijek tu za vas, vaš Mercator.